Tokom prošle godine uz primjenu svih metoda deminirano je 3 630 000 metara kvadratnih površini, što je najbolji godišnji rezultat od početka izvođenja deminirskih radova na području Tuzlanskog kantona. Nalazimo se znači sad na početku nove deminirske sezone gdje su očekivanja jako velika. Imamo urađenu listu prioriteta po općinama, odnosno za čitav kanton koja je usvojena i nadamo se da će i ova godina biti jako uspješna. Timovi civilne zaštite i oružanih snaga te komercijalne kompanije će ove godine raditi na već odabranim projektima kako bi ova godina bila što uspješnija, kazali su iz uprave civilne zaštite. Deminirska sezona ove godine bi trebala početi znači sa boljim vremenskim uslovima i čim ti vremenski uslovi dozvoljavaju, deminirski timovi Federalne uprave civilne zaštite krenuće sa svojim redovnim zadacima. Na ovoj sad lokaciji koju trenutno radimo, znači pokriće, imamo od ponedjeljka, znači da bi trebali startovati sa deminirskom sezonom. Trenutno se radi u Posavini na površini od 1 400 000 na MSP-u i ide dinamičkim planom, znači kako je predviđeno, nastavlja se s radom, a što se tiče za ovu sezonu. Za Tuzlu će se po sticanju vremenskih uslova vjerovatno otvoriti još neko radilište na ovom prostoru. U Tuzlanskom kantonu još uvijek više od 70 miliona metara kvadratnih površini nije sigurno za korištenje i vodi se kao sumnjiva na zaostale mine, minsko-eksplozivna i neeksplodirana ubojita sredstva.